prvi put je ova nagrada dana u Hrvatskoj i ona je nama vrlo značajna zato jer jasno ukazuje da je prepoznato INA-ino opredjeljenje kao održivom razvoju, kao društveno odgovornom poslovanju. Nagrada se odnosi zapravo na izvješće koje INA već izdaje od 97. godine, dakle možemo reći na neki način da smo pioniri u ovim prostorima koji su prepoznali da je to smjer kojim trebamo ići. Konkurencija je bila zapravo dosta jaka. Neovisni žiri koji je radio procjenu jednoglasno je zaključio da je INA-in izvještaj o održivom razvoju najbolje. Izvješće koje sadrži najbolje nefinancijske informacije o rizicima s kojima je društvo suočeno, a u pogledu okolišnih, socijalnih, kadrovskih pitanja, pitanja podmićivanja korupcije i ljudskih prava. U okviru toga izvješća trudili smo se biti samo kritični, prikazati naše jake i strane za poboljšanje. Drago nam je da je to prepoznato. Svaka nagrada daje definitivno sigurno još više snage, da se angažiramo, da još neke stvari unaprijedimo. Najbolji izvještaj ide na dodjelu na regionalnoj razini, dakle na području Srednje Europe. Finale je u veljači, tako da još ništa nije gotovo.